dan u vijestima Vinkovačke televizije. Nedavno je završeno kompletno preseljenje internog odjela Opće županijske bolnice Vinkovci, koji se nalazi u takozvanoj crvenoj zgradi od kraja veljače 1992. godine u zgradu bivšeg skeleta, sada nove interne, koji se prostire na oko 4000 prostornih metara na 5 etaža. Nova interna ima 15 liječnika specijalista, od toga 7 subspecijalista, 3 liječnika specijalizanta te 76 medicinskih sestara, od kojih su 5 više medicinske sestre. Ukupno ima 98 bolesničkih kreveta. To je sada potpuno druga priča u odnosu na onaj prostor koji smo imali ranije. To su prostori lijepo uređeni, klimatizirani, opremljeni, novi kreveti koji se mogu regulirati, pomicati, tako da je komfor pacijenata i osoblja znatno povećan, odnosno to se sada radi o jednoj modernoj internoj za koju smo težili godinama. Prva nogometna lopta, od koje je krenula sva zaluđenost Hrvata prema ovom najmasovnijem sportu, vratila se u svoje ishodište, Županju. Povodom ovom događaju je obilježavanje 100 godina djelovanja Hrvatskog nogometnog saveza, čiji će vrhunac biti utakmica Hrvatske i Švicarske 15. kolovoza u Splitu. Tim povodom Županju je sa suradnicima danas obišao i predsjednik HNS-a Davor Šuker, koji upravo vezano uz prvu nogometnu loptu i Županju ima zanimljive planove. Hrvatski nogometni savez će donirati spomenik, grad će dogovoriti kada, koji su to termini. Znamo da uvijek imamo onu godišnju utakmicu, mislim da će biti u prvoj polovici iduće godine. I muzej neka bude i u Županji i u Zagrebu da pravimo to prijateljstvo, pružanje ruke. Konačno da je neko prepoznao da smo i stvarno to mjesto prve nogometne lopte. U svakom slučaju, pa suradnji smo, to je jedna ne samo županska priča, to je jedna hrvatska priča i trebamo iskoristiti. U Starim Mikanovcima proslavljen je blagdan Svete Klare Asiške. Mještani su uz one vjerske proslavili pučke običaje kirbaj uz tradicionalne delicije, dok su najmlađi ipak najviše uživali u ponudi štandova ili, kako naši stari kažu, na vašaru. Naši stari su izabrali Svetu Klaru za zaštitnicu svoje crkve i svoga mjesta. Istina, od nas mnogih se danas ne traži da napustimo svijet, te u molitvi siromaštvu jednostavnosti nasljedimo gospodina. Ostajemo u svijetu, ali nam Sveta Klara ima mnogo toga reći. Sport. Nogometaši Osijeka u četvrtom kolu Max TV prve lige su uvjerljivih 3-0 pobijedili su Inter u Zaprešiću. Nakon 0-0 na poluvremenu u 49. minuti Antonio Perošević dovodi Osjećane u vodstvo. Na 2-0 povećava Josip Mišić u 82. dok 3 minute kasnije Perošević postavlja točku na i svojim drugim pogotkom na utakmici. Utakmica u prvom poluvremenu nije bila nešto posebno bajna, ali drugo poluvremeno bilo izvrsno. Dogovorili smo se da moramo malo više izaći na njihov dio terena, staviti nekakav pressing. U jednom momentu je to bilo vrlo kvalitetno, zabili smo taj gol, došao je drugi i poslije nije bilo ništa upitno. Toplo je, ali ugodno, s temperaturom koja se kreće oko 26 stupnjeva Celzija. I sutra će prevladavati sunčano vrijeme uz jutarnju temperaturu uglavnom između 10 i 15. Najviša dnevna kretaće se od 22 do 27 stupnjeva Celzija. Toliko u vijestima. Hvala vam za pozornost. Poštovanje.